Iako ovo izgleda kao ulična zabava u Puerto Riku, to je mene budilo svakog toplog vikenda na Manhattanu. Iz jednostavnog razloga jer sam živjela u kvartu u kojem su živjeli Puerto Ricanci. A vjerujem da bi mi bilo zabavno i da bi dobila bogatstvo neke druge kulture i u nekom drugom internacionalnom kvartu. I upravo to su stvari koje čine život u velikim američkim gradovima posebnim. Naravno, New York u kojem se priča preko 800 jezika tu svakako pobjeđuje. A baš zbog mozaika ljudi iz cijelog svijeta, teško ćete se u New Yorku osjećati kao stranac. I svaka druga osoba će vam baš zato objasniti kako su ljudi ti koji čine New York toliko posebnim gradom. This is the only place to be. A utjecaj svih tih kultura doveo je do vrlo bogate umjetničke scene na svakom koraku grada poput New Yorka ili do, naravno, uzbudljivog noćnog života i grada koji živi i noću.